Ćosića. Prva nedjelja u julu. Putujemo. Evo Zorke, digni ruke Zorka. Ovo su njihova djeca. Ponoš Čelinca. Neka im je sa srećom na nas. I do pobjede. Auto otpad Stojičić je ušao na i borili. Gajić sa Vanjače. Hadžić. Sanel Bundavica je sljedeći. Vidimo dolje i Aleksu Bošnjaka i Draganu Savić, kako se spremaju. Samo nek je veselo, Aleksa! Ostao 0-50-62 Prva trojica su ljudi u 30 sekundi vozila, da znate. Da, 32. 28.